Istorija proganjanja žena koje su smatrane vešticama je duga i mračna. I ne vezuju se samo za srednji vek, kao što se obično misli, mada su inkvizitorska vremena zauvek upamćena po neopisivoj surovosti prema ženama. Zapravo, proganjanje žena pod izgovorom da se bave nečasnim radnjama seže od Rimske republike i traje do modernih vremena. Okončano je tek polovinom 18. veka. Ipak, za mnoge žene će se i danas u žargonskom govoru nekad čuti da su veštice. Posebno za one koje ne pristaju da žive po pravilima koje su osmislili muškarci, oslanjajući se na tradiciju ograničavanja ženskih prava i sloboda. O tome večeras razgovaramo sa članicama organizacije Ženska solidarnost, Jelenom Riznić i Anitom Marković. Dobroveče. Dobroveče, dobrodošle. Hvala na pozivu. Evo, odmah da pređemo na stvar. Noć veštica, evo kao takva, odmah idealan povod da se prisjetimo nažalost mračne istorije kada su žene bile proganjane, brutalno ubijane i mučene. Da li su savremene veštice zapravo žene koje odbijaju nametnuta društvena pravila? Koja je ti? Ti prvo. Pa definitivno, definitivno. I zapravo baš smo i razgovarale nas dve pre uključenja kako se to veštica koristi zapravo u različitim kontekstima. U smislu da zapravo može da se čuje ne samo to u međuljudskim odnosima kao kada muškarac kaže ženi ti si veštica u nekom emotivnom odnosu, nego u različitim kontekstima neka bude i profesionalni, neka bude i neki drugi. Dakle, žena koja pokazuje određeni stav ili čuva svoje granice ili ono što se kaže ne daje na sebe, zapravo može da se čuje da je ona veštica. I sad, naravno, prošle godine kada smo mi organizovali proteste, čulo se i neki su čak i političari govorili o nama da smo mi to, veštice koje nešto sada traže tu, bune se i slično, ništa im ne fali. Tako da se prosto vidi da postoji ta neka duga istorija toga da za žene koje na bilo koji način kažu ne i čuvaju to svoje ne i bore se za svoje prava, koriste se to da su veštice. Njima u pogradnom smislu, nama to nekako smo tako, da, nekako smo prosto cijelu tu cijelo taj prikaz veštica smo prigrlili u tom smislu, upravo zato što je istorija malo drugačija od onoga što se prikazuje i u narodnim predanjima i u popularnoj kulturi. Da, posebno su veštice ljute žene. To je nešto što je posebno veštičije kad si ljuta i kad pokazuješ bes, jer nekako patrijarhat i ovo društvo ne dozvoljava ženama da pokažu ljutnju, jer u stvari ljutnja nije ženska, nije lepa, nije nešto što priliči jednoj ženi u ovom kontekstu, tako da ljute žene, besne žene su obično ili veštice ili neurotične ili tako nešto. Što smo i to dobijale kao... Što se ljutiš veštice? Mislite da su jedino poslušne žene u našem društvu jedine prihvaćene i dobrodošle žene u svetu kako danas živimo? Da. Ja bih rekla da je to ta poslušnost kao neka pokretna meta koja nijedna od nas nikada ne može da... Nikada ti nećeš moći da budeš dovoljno poslušna koliko ti standardi mogu da se pomeraju. U smislu da to ono što mi u stvari bude najtužnije kada vidim da mi sve znamo da postoje žene koje brane patrijarhat, učestvuju u tome na neki način sa nadom da će ih onda patrijarhat nekako zaštititi ili poštedeći ih zato što su oni njihovi mali kerberi. Ali u praksi zapravo vidimo da neće, zato što će vrlo brzo naići na neki novi zahtev koji je to, ne može se ispuniti ili neki novi zahtev da budeš savršena. Dakle, a nikada ne možeš da budeš dovoljno savršena koliko su to neki standardi koji su nešto što je nedostižno za tebe. Sviđa mi se, imamo ovo kerbere, pa onda imaju i razne kategorizacije u okviru tih veštica i karakteristika koje dajemo, koje dobijamo vrlo često i lepe nam se, da li aspida, karakondžula, babaroga i različiti druga mitska bića. U kom segmentu su žene najčešće sabotirane u našem društvu? Kako vi to vidite? Da li je to karijera? Da li je to način na koji možda želimo da živimo kao žene u ovom svetu? Da li je to sloboda da biramo partnere koje želimo, sa kim želimo da živimo? Šta je to? U čemu smo najviše sabotirane ili je spisak podugačak pa možemo samo da navodimo? Da, nažalost, spisak jeste podugačak. Spisak da postoji. Zato što... U patrijarhalnom društvu, s obzirom da je sve na neki način okrenuto ka kontrolisanju ženskog života, da li kroz to kakve treba da budu, kakve ne smeju da budu i tako dalje. Isto tako su na različite načine sputavane i ono što ja najviše volim da napomenem, nije ona najteža stvar jeste da žene često doživljavaju nasilje, što je za mene glavna ta stvar koja nas sputava. Jer ako žena, a znamo, žene svedoče o tome da nasilje doživljavaju i u školama, od ranih uzrasta, i u vrtićima, i na fakultetima, i na poslu, i na ulici, i u samom domu, onda znamo da, što je zaista svaki aspekt ženskog života, ako se žena u svakom aspektu svog života plaši da može doći do nasilja, to je definitivno sputavanje. To onda određuje i kako ćemo se ponašati u određenim situacijama, da li ćemo se dovoljno boriti za pozicije, da li ćemo zagristi za nešto, jer sve vreme postoji taj neki strah koji vrlo efikasno kontroliše naš život i naše ponašanje. Kako se boriti protiv tih stvari o kojima pričaš, koje su jezive i gde je tu, kako pružiti najbolju moguću podršku? Kako se boriti protiv nasilja? Pa, to je jedan maratonska stvar. Nije nešto što može tek tako da se nasilje žene doživljavaju istorijski, pa evo i kada govorimo o kontekstu veštica. Mislim, podrška institucija, to me nekako interesuje. Ima li je i uopšte? Pa, ja sad, ono što nekako i mi nastojimo uvek da naglašavamo, treba naći balans između toga da s jedne strane situacija de facto jeste grozna, a sa druge ne destimulisati žene da traže izlaz iz te situacije. Dakle, ono što mi možemo da kažemo i ono što čemu svedočimo jeste da u poslednjih nekoliko godina žene mnogo češće u stvari traže zaštitu javnosti od vas koji ste tu u medijima, onda kada javnost nadležnih institucija izostane. Pa onda mediji tu vrše neku vrstu pritiska na institucije da odreaguju i rade ono zašto i jesu tu na tim pozicijama. I onda, s jedne strane, treba priznati da je situacija grozna, da je situacija takva da zapravo koliko god mi svedočimo nasilju svakodnevno, a imamo nekako pravalu nasilja, čini mi se stalno u medijima. Sa druge strane, još je gore kada shvatimo da je još veći deo toga crna statistika o kojoj mi nikad nećemo saznati. Dakle, to je ono što mi dijelimo između sebe, žene nam se javljaju, mi znamo, dakle, ali to ne završava ni, to nije deo statistika u institucijama, to nije nešto što ćemo saznati u medijima. I onda samo treba nekako naći balans između toga da se jedne strane o tome govorimo, da priznamo da je situacija loša, ali da ne budemo u potpunosti crne, jer to može da destimuliše nekoga. Ako kažemo, ma nema šanse da dobiješ svoju pravdu, neka žena zbog toga može da tu pravdu ne zatraži. A mnogo je važno da koristimo čak i one mehanizme koji su takvi kakvi su, na koje stalno vršimo pritiske, da ih koristimo i da ih teramo da se menjaju. Jer oni se neće menjati. Ako mi to ne radimo, neće se oni sami menjati sigurno. Ako ne dobijaju taj neki feedback od nas šta se dešava, ako nema tog pritiska. Da, postoji institucije s jedne strane, ali postoji i podrška koja zavisi od koja je neformalna, tako da kažemo, da li od drugih ženskih organizacija, da li od nas samih. Prosto svi imamo odgovornost da budemo svesni da se nasilje dešava, da je to živa stvarnost žena i da kada žena govori o nasilju, da li to bilo javno preko medija ili bilo kako da je verujemo, to je neki prvi revolucionarni korak, a to je da u patrijarhalnom društvu verujemo ženi da ono što se događa jeste njena istina i da pružimo podršku kako možemo i pojedinci. Jer da bi žena izašla iz nasilja, s jedne strane može biti institucije pomoć, ali s druge strane i mreža podrške. Kome može da se obrati u toj situaciji, kako da nađe izlaz. A zašto to poverenje izostaje? Eto, govorimo i o društvenim mrežama u tom kontekstu. I da li su one olakšale možda nekako da se čuje taj ženski glas, a onda i kad se čuje opet postoji ta neka sumnja? Ja mislim da je to baš mač sa dve oštrice i da u principu mi ne savjetujemo ništa, ali podržavamo žene da prosto promisle u smislu da ih ukažemo na to šta su potencijalne posljedice izlaska u medije. Jer ja ne znam kako deluje sa druge strane svima to da je lako govoriti o nečemu što je toliko intimno i teško kao što je trauma nasilja, posebno ako govorimo o seksualnom nasilju, jer ono je još uvek predstavljeno kao nešto što je to najstrašnije, najdublje, nešto čega se najviše stidimo u tom smislu. Nije lako opšte o tome govoriti u javnosti i još je teže zato što iza svega toga uvek postoji i mnogo negativne reakcije. I koliko god da vi imate podršku, ona jeste važna, imate podršku ljudi koji vam veruju, imate podršku vaših najbližih u najboljim mogućim okolnostima, svi ti komentari koji dolaze i koji vam kažu ti si kriva, ti si uradila ovo ili ono, mogu da vas poljuljaju u situaciji koja je već sama po sebi teška. Vidimo na kraju krajeva sve što se dešava sada, dakle u poslednje recimo 2 meseca krenula su svedočenja i u slučaju Miroslava Aleksića od strane žrtava, pre svega Milene Radulović koja nosi, čini mi se, najveću težinu cijelog tog procesa i onda vidimo koji su komentari usmereni i ka njoj. Dakle, to sad ne govorimo samo o nekim anonimnim komentatorima na portalima različitih medija, nego govorimo o advokatskom timu Miroslava Aleksića. Govorimo o ljudima koji ipak nosi neku težinu svoje profesije. I onda kada znamo da se to dešava u slučaju koji nosi tu težinu javnosti, gde ipak postoji određena vrsta zaštite koju verovatno Milena Radulović ima, a nemaju neke druge žene koje su nepoznate, znamo kako se procesi odvijaju i to može da destimuliše žene. A da li podrška raste u odnosu na neka prethodna vremena? Nisam sigurna koliko rasta, koliko se zapravo kristalizuje. Mi sad imamo uvid u tu podršku. Možemo nekako da je teško reći izmerimo, ali imamo uvid u smislu. Pa da, kao žene se javljaju, govore o tome. Mnogi žene koje nemaju nikakve veze sa feminizmom, koje nemaju veze sa nama u tom smislu, ali se javljaju zato što prepoznaju sebe u svemu tome. Prepoznaju da je to zajednička borba. I mislim, sad kad si pomenula društvene mreže, jeste to neka platforma koja je omogućila da kada jedna žena istupi, mi uvek kažemo da ona ne istupa i za sebe, ali i za druge žene, jer govori javno o nečemu za što sve pokušavaju da nas nekako ućutkaju i da kažu da lažemo, da nam ne veruju. Ona kad kaže, ona na neki način pruža i solidarnost prema drugim ženama, jer znamo da žene doživljavaju, posebno kada je u pitanju seksualno nasilje, tako da definitivno društvene mreže u tom smislu jesu pomogle da se dođe i da ta podrška bude vidljivija. Ranije je to bilo, kada nije bilo društvenih mreža, kroz neke druge puteve, ali danas definitivno društvene mreže pomažu, bar u tom smislu da se stvori taj vid solidarnosti. Da li muškarci pružaju podršku ženama generalno ili u ovom kontekstu, na primjer, kada neka istupi javne ličnosti, oni koji su uticajni, da li daju neki vid podrške? Pa daju. Mislim, ne znam, kada je, na primjer, kada je situacija, sad što je Jelena pomenula, Milan Radulović, tu je naravno bilo i nekih imena. Međutim, u ovom trenutku kada govorimo o ženama, više govorimo o ženskoj solidarnosti zbog toga što mi znamo da mnogo žena i tokom života i više puta doživi neki vid seksualnog uznemiravanja ili neke druge vidove nasilja. Tako da kada žena izađe, ona govori za druge žene isto. Evo da se vratimo malo nazad na veštice. Da li je kučka savremeni sinonim za vešticu? Baš porazgovarala i o tome. Ja nisam sigurna kako bih se odnosila prema tome. U smislu, mi možemo da probamo da nekako refrejmamo, da povratimo taj termin u naše krugove, da ga predstavimo kao nešto što je dobro, osnažujuće za nas, ali on jeste prezasićen negativnim značenjima. U smislu da kada ceo svet koristi izraz kučka, koristi ga sa negativnim konotacijama i nama verovatno treba narednih ne znam koliko godina, vekova, da bismo tu reč prebacili u neko novo značenje. Ali jeste interesantno da su još feministkinje 70-ih, 80-ih postoji tekst koji se zove Manifest kučke iz 70-ih godina, dakle to je radikalna feministkinja pisala, gdje se govori upravo o tome da u tom periodu kada feministkinje govore baš o nasilju, kada govore o različitim aspektima ženske egzistencije koji su teški, zapravo ih javnost, pre svega muškarci u javnosti, nazivaju kučkama i da to evidentno mora imati neku konotaciju koja žene vraća na svoje mesto. Ako si kučka, ti si loša, što znači da prosto odbacujete društvo kao takvu. Ja lično ne koristim to u tom smislu, odnosno ne volim da koristim tu. Ja razumem da možemo da probamo da je, kažem, refrejmujemo, ali mi je veštica draže, zato što, opet kažem, može da se koristi u najrazličitijim pozicijama, meni je istovremeno priča o vešticama jako draga istorijski. Upravo u ovom istorijskom trenutku kada opet postoji borba za zabranu prava na abortus, ja bih se vratila na to, ono čemu ne govorimo dovoljno kada govorimo o popularnoj kulturi i vešticama. Vešticama su vrlo često bile proglašavane žene koje su imale posebna znanja u vezi sa rađanjem, u vezi sa porođajem, u vezi sa prekidom trudnoće. Veštice su bile te žene koje su znale, dakle, imale su posebno znanje recimo o abortivnim biljkama koje se mogu koristiti kako bi žene prekinule trudnoću, ali istovremeno i znanje o tome kako da se bezbedno trudnoća iznese. Dakle, ono kada se kaže da je prostitucija najstariji ženski zanat, to nije istina. Dakle, prostitucija je najstariji oblik opresije nad ženama, a najstariji ženski zanat jeste ovo, babički. Dakle, žene su bile te koje su uvek znale kako da zapravo pomognu drugim ženama u vezi sa rađanjem, bilo prekidom porođaja, odnosno prekidom trudnoći ili iznošenjem te trudnoće do kraja. Tako da mi je to jako draga priča jer pokazuje da je to oduvek među nama, da je neki oblik ženske solidarnosti oduvek među nama i da prosto to možemo da vratimo. To je jedna, čini mi se, pored inkvizicije i svega drugog, jedna pozitivna priča iz istorije, ženske istorije, neispričane. I na kraju krajeva i borba protiv toga jeste nešto na što možemo danas da se vraćamo uporno. Hvala ti na tome. Koristit ćemo reč veštica definitivno. Pomenuli smo reproduktivna prava žena koja su uskraćena u mnogim delovima sveta i pod kontrolom su muškaraca. Kod nas je isto sporadično pokrene opet to nekako pitanje kako bi se uvela ta određena ograničenja. A kakva je zaista situacija kada govorimo o tim reproduktivnim pravima žena i postoji li realna opasnost? Po pravu abortusa? Da, u ovom datom trenutku kod nas je to obezbeđeno. Međutim, s obzirom da se u samom komšiluku dešava vrlo teška situacija za žene u Hrvatskoj po pitanju prava na abortus, mi moramo uvek da budemo oprezne i žene inače moraju da budu oprezne jer nijedna prava za koje se žene izborile, nažalost, nisu zagarantovana. Uvek mogu da budu oduzeta pod kišobranom neke šire društvene situacije ili da tako nešto mora. Kod nas jeste dozvoljeno, ali znamo da žene svedoče o tome da trpe različite vidove uvreda, različite tretmane koji nisu prijatni. Prosto žene govore da je to jedno vrlo neprijatno iskustvo posle kog se osjećaju i krivicu i sve zato što su zbog svoje odluke na neki način osuđene. Ima pritisak iz sredine, da. Pritisak iz sredine, naravno. Mi živimo u kontekstu u kom tu i tamo se pomene kako to ne bi trebalo, iako još uvijek niko ne govori da je pravo samo ugroženo, ali opet bi se i vratila i na to da žene i kada se odluče da rađaju, to je ono što je Jelena malo pre rekla, šta god da radimo ne znamo da li će biti dovoljno, da li ćemo dobiti to poštovanje. I kada govorimo o reproduktivnim pravima, bitno je da govorimo i o tome šta doživljavaju žene koje su trudne, koje odlaze na ginekološke preglede, koje u toku porođaja ili tako nešto, prosto i tu žene govore o akušerskom nasilju i prosto očigledno da ni na što se odlučimo ne možemo nekako da zaradimo to poštovanje i tretman koji je dostojanstven. Izvini što te prekidam, šta se ženama danas u 2023. nikako ne prašta? U Srbiji, da. Mislim da... Šta tebi pada na pamet? Mislim da se buntovnost ne prašta u tom smislu. Mislim da ste onda u svakom slučaju obeležena na neki način. Da li je to... Buntovnost može postojati na različitim nivoima. To nije sad nešto samo da udaramo na sistem, ali čak i ono na nekim manjim životnim stvarima. Bilo da je to na poslu, bilo da je... Ne doživljavaju se na isti način asertivni muškarci i asertivne žene. Asertivni muškarci su prosto muškarci, asertivne žene su to, veštice, kučke i tako dalje. Dakle, to je ono što čini mi se ne prašta se to kao kada pokušaš da odbraniš svoje granice, kada pokušaš da imaš određenu vrstu stava prema nečemu, kada ti se nešto ne sviđa, to izraziš, pa sad neka to bude na najrazličitijim nivoima, u najrazličitijim kontekstima, to je ono što nailazi na otpor. Isto im se ne prašta, sad kad to pomenu ne prašta, im se feminizam. Sad je ila ružno reći da si feministkinja, odmah je kako to. I isto mislim da im se ne prašta... Pristojna žena. Da im se ne prašta kada se odluče na decu, da im se ne prašta ako pored toga žele još u smislu i da nastave sa karijerom i da prosto da dete ne bude... da majčinstvo ne bude možda stvar kojoj će, da kažem, posvete punu svoju pažnju i da nemaju nikakva osjećanja, ljutnju prema detetu. To je vrlo majčinstvo i jedno vrlo polje za žene koje o tome žene govore da doživljavaju neverovatni osjećaj krivice, šta god da urade nije dovoljno. Ako su previše posvećene detetu, onda nekako prezaštićuju dete. Ako su malo posvećene sebe, onda su sebične. Tako da majčinstvo je jedno minsko polje za žene. Čekaj, pomenula si feminizam. Ta reč je neverovatno bode oči svima. Što ta reč ima takvu konotaciju snažnu? Pa verovatno zato što feministkinje govore o nečemu što se ne sviđa prvo muškarcima, zato što direktno napadaju neke prakse. Borimo se protiv praksi koje jesu, nažalost, više i statistika govori, na primjer, o nasilju. Mi govorimo vrlo otvoreno o muškom nasilju, o nasilju koje pretežno, to jest najčešće vrše muškarci. I to je na neki način, pokazujemo čija je odgovornost, ko treba u stvari da se menja, ne žene, ne kako će se obući, ne kako će se ponašati, nego da u stvari nekako cilj jesu i da se promene i muškarci. Prvo zbog toga, ali verovatno i zbog toga, zbog asocijacija i na istoriju žena koje su se bunile ili koje su bile svoje, veštice i tako dalje. Prosto nekako to i dalje izaziva... A ti se sad tu nešto buniš, pa ne znam, evo skoro smo dobile pitanje, pa ili stvarno žene, vama stvarno toliko loše? Stvarno toliko krize? A kako vi razbijate te patrijarhalne matrice kojih toliko ima? Pa sad ne znam, mislim da kao da je za početak to što govorimo glasno šta se dešava, za početak mislim da je to i više nego dovoljno u smislu da je jedna, to je Rosa Luxemburg izjavila i meni je to mnogo draga rečenica, da je najrevolucionarnija stvar to da u svakom trenutku govoriš glasno šta se dešava. Zato što to vrlo često nije lako. Nije lako zbog različitih pritisaka, nije lako zato što ćeš trpeti i tu vrstu pitanja koje su neprijatna, asocijacija koje se povezuju sa tobom, možda nekog odbacivanja koja ne mora da bude to, dakle, od najuže okoline. Dakle, sve te stvari dolaze tu nekako na naplatu u tom smislu, tako da mislim da se matrice menjaju onda kada odlučimo da to stavimo po strani i da se borimo za sebe, svoje glasove, svoje tela, upravo tako, dakle, same. I mislim da je mnogo važno i to mi je mnogo drago uvek i u kontaktu sa mlađim devojkama, sa devojčicama, da vraćam na to koliko su naši glasovi važni. U smislu da nama je uvek mnogo teško da se napravi taj prvi korak. Ja nisam oduvek ono što sam danas. Ja sam bila mnogo tiha devojčica, bila sam potpuno drugačija. Bilo da mi je neko rekao pre, recimo, ne znam, 6-7 godina da ću danas govoriti glasno o svemu ovome, bilo bi nezamislivo. Ali kada se taj prvi korak pređe, kada se ta granica pomeri, posle toga ti je mnogo teško jer shvatiš koliko je tvoj glas važan. I za tebe i za druge devojčice i žene. Mislim da je mnogo važno zbog toga da se devojčicama onda od najranijih dana to usađuje, ta vrsta buntovništva, da prosto pomeraju granice za sebe, da budu i bezobrazne, ne bezobrazne u smislu to loše osobe, nego to da se bore za sebe kada im neko ugrožava to sigurnost, njihova tela, njihove granice, da se bore, zato što će društvo na sve načine pokušavati da uguši taj otpor. Zato mislim da je važno da ih prosto gajimo u njima to nešto što je, kako se kaže, neukrotivo, nešto što je ipak, to nije dobra devojčica, nego je dobra buntovnica. Da se nadovežemo onda i na ovu tvoju priču, tabloidno izveštavanje također pogoršava situaciju i sećamo se protesta koje ste organizovale, besne žene preuzimaju grad i to je imalo je onako baš veliki odjek za koje se još prava nismo izborile. I zašto bi trebalo opet izaći na ulici? Da li mislite da li postajemo hrabrije i da li možemo tim izlaskom na ulici nešto i da promenimo? Ja mislim da uvek imamo razloga da se borimo. Mi u današnjoj situaciji danas imamo barem zabeleženo 25 femicida, a barem zato što nemamo, država ne pokazuje nikakvu volju da izgleda taj broj bitan i da je važno da se bavimo time što muškarci ubijaju žene. Tako da uvek ima razloga i sada da li smo hrabrije. Ja verujem da su žene uvek bile hrabre jer nije lako biti žena. Posebno nije lako biti feministki, zbog svega što smo naveli, ali taj naš protest je koji je naravno usledio nakon i drugih događaja, te i svedočenja i o seksualnom nasilju i Marije Lukić i Milene Radulović. Imali smo onih 15.000 tvitova, nisam prijavila. Znači sve je to ista borba. Mi smo nekako došli od toga da izađemo na ulicu i da sa sobom povedemo isto i mlade devojke i žene svih uzrasta. I to je jedan veliki korak, jer pokazati bes na ulici, baš zbog toga, zbog svega što smo govorili, to se ocenjuje kao nešto što nam ne priliči. Da budemo besne, da vodimo proteste, da mi nešto tu zahtevamo i to je se ipak desilo sa velikim brojem žena na ulici. Tako da mislim da nekako, možda možemo reći da smo hrabri, ali za to je zaslužno isključivo ta ženska solidarnost, da smo zajedno. Da smo zajedno na toj ulici, da smo zajedno u toj borbi i prosto to je nešto što nas sve zajedno ohrabruje i jača naše glasove i glasnije smo zbog toga. Tako da definitivno u tom smislu jeste nešto značilo i borba još uvek traje. I uvek će trajati baš zato što žene gube svoje živote iz razloga što su žene. Znači, ne zbog nekog... Generacija Z hrabrija? Mislim da je... Ne bih mogla da dekontekstualizam u smislu da baš ovo vidimo da kao dolazimo, ali da su ispred... Kao ono, iza mene moja mama, iza nje njena mama. Dakle, to da su iza nas generacije žena i da zbog toga baš i naglašavamo ovu žensku istoriju. Zato što mi... Kada se to kaže kao zašto se nije bunila, zašto nije odgovorila, zato što to nije nešto što je naš programirani odgovor inače na stvari koje nam se dešavaju. Dečacima se govori to kao udari ga nazad, odbrani se, uradi nešto. Devojčicama ne. A ne samo da se ne govori to, kaže se ponekad kao direktno ćuti, trpi, nego prosto mi nemamo u svojoj... Kako mi lekcije iz istorije imamo? Ako odete na kraju krajeva ne samo to u osnovnoj i srednjoj školi, što je mnogo važno, jer kao to je formativni period za dečake i djevojčice, nego ako uđete i u moj, recimo, matični fakultet, moj filozofski, filološki, neke druge fakultete, vi ćete svuda vidjeti samo slike muškaraca. Kažem, nemam ja ništa protiv toga, dakle, to su naučnici, to je meni potpuno jasno, dakle, naravno da će stajati tu. Ali hoću reći, ženska istorija je nevidljiva. Mi ne znamo, mi nemamo da se uhvatimo za šta, za neku uporišnu tačku u prošlosti, da kažemo, aha, i ona je bila ljuta zbog stvari zbog kojih sam ja ljuta, nego to ide nekako, ako si entuzijastkinja, pa ćeš to istraživati samostalno, to će te zanimati, pa ćeš vidjeti. To nije nešto što se dobija u škole na taj način. U školi učite o ratovima, velikim vojskovođama i nekim bezimenim hasanaginicama koje čekaju svoje muževe, sinove da dođu iz rata i sl. I onda mislim da zapravo ono što mi sada vidimo jeste da postoji neki proboj tih informacija u javnu sferu, da mnogo više pričamo o tome, da pričamo da ženska istorija postoji, da su žene predvodile i revolucije i pobune i da su bile to i veštice i da su prosto bile kreatorke svih tih velikih društvenih promjena, ne samo neki objekti koji se tu nalaze. I da onda odatle crpimo tu inspiraciju, zato što to što mi danas, mi možda kanališemo bez koji je oduvek tu, ali imamo neka druga sredstva da to malo drugačije uradimo. U smislu da to sad možemo da radimo kroz mreže, da koristimo to, ali da nismo se mi desile tek tako tu. Mi smo vrlo u saradnji i sa ženama koje su starije od nas i koje već jesu zadale neke okvire borbe u tom smislu. Sarađujemo na različite načine i prosto crpimo inspiraciju iz svega toga. I mislim da je mnogo važno naglašavati da postoji kontinuitet borbe u tom smislu. Jer i mi ćemo, kako kažem, proći, ne u smislu da dolazi uvijek do smene generacija, tako da dolazeći nove devojke, nove generacije, onda mislim da je važno da se shvati da je hrabrost nije dekontekstualizovana, ne da se tek tako, nego daju nam inspiraciju neke druge žene pre nas, oko nas i tako dalje. Pa hvala vama što ste nam dali drugačiju inspiraciju u Noći veštica i što smo dale novu vrednost. Dale, Đole. Dale smo, draga. Dale smo, draga, feministkinjo moja. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju i eto, pratimo sve žensko solidarno, šta se dešava. Ženski solidarno. Hvala vam mnogo. Hvala vama.